Ako ste ikad pratili vremenske prilike na Havajima, znate da su poznati po svojoj tropskoj klimi i lijepim plažama, ali ove nedjelje sve je bilo drukčije jer je kategorija 4 uragan donio nevjerovatnu količinu kiše i oluje koje su uništile mnogo dijelova ove ljepote. Na kraju ću ti pokazati kako je ova oluja direktno utjecala na stanovnike Havaja i koje su njihove reakcije na sve ovo. Ja sam vaš danji voditelj na kanalu Top Klik. Oluja Lala, kao što su je nazvali, bila je nešto za što nikad nisu čuli, a posebno zanimljivo je to što je imala nevjerovatno jak vetar koji je uništio sve što mu se nalazilo na putu. Najgore od svih, ova oluja je donela nevjerovatnu količinu padavina, neke dijelove Havaja su bile poplavljene do visine od preko 2 metra, a ljudi su morali evakuirati svoje kuće i potražiti sigurno utočište. Ali ovo nije sve. Uragan Lala je također donio i nevjerovatnu količinu padavina koje su bile toliko jakih da su poplavile cijele ulice i uništile infrastrukturu na Havajima. Ljudi su morali izlaziti van da bi pomogli u čišćenju ulice i kuća, i to nije bio lak posao. Na primjer, jedan stanovnik Havaja je rekao da je morao koristiti čamac da bi se mogao kretati ulicama jer su bile toliko poplavljene. Kao što možete vidjeti, ova oluja nije bila ništa šaljivo, a njene posljedice će se osjetiti još mnogo vremena. Na kraju ću ti pokazati kako su stanovnici Havaja reagovali na sve ovo i koje su njihove planove za obnovu ove ljepote. Stanovnici Havaja su bili šokirani ovom olujom, ali su brzo skočili u akciju da bi pomogli u čišćenju i obnovi svojih kuća i zajednica. Mnogi su izjavili da su oštećeni, ali da će se vratiti jači nego ikad i da će ova oluja samo učvrsti njihov duh zajednice. Na primjer, jedan stanovnik je rekao da je odlučio koristiti ovu priliku da obnovi svoju kuću i čak ju je učinio još ljepšom nego što je bila prije. Na kraju ću ti pokazati kako su stanovnici Havaja reagovali na sve ovo. Stanovnici Havaja su pokazali izuzetnu snagu i izdržljivost u ovim teškim vremenima, a njihove priče su nešto što će ostati upamćeno još dugo vremena. Ako voliš trending teme, top liste i viralne priče, zapratite Top Klik i uključite zvonče.